أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم On čini da zora sviće. On je noć odredio za počinak, a sunce i mjesec za računanje vremena. To je odredba silnoga, sveznajućeg. On vam je stvorio zvijezde da se po njima u mraku upravljate, na kopnu i moru. Mi potanko objašnjavamo znamenja naša ljudima koji znaju. Gospodar vaš je Allah, koji je nebesa i zemlju u šest vremenskih razdoblja stvorio, a onda svemirom zagospodario. On tamom noći pokriva dan, koji ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja, uzvišen neka je Allah, gospodar svjetova. On je sunce izvorom svjetlosti učinio, a mjesec sjajnim i položajem odredio, da biste znali broj godina i računanje. Allah je to mudro stvorio. On potanko izlaže dokaze ljudima koji razumiju. Allah je nebesa, vidite ih, bez stubova podigao. I onda svemirom zavladao, i sunce i mjesec potčinio, svako se kreće do roka određenog. On upravlja svim i potanko izlaže dokaze da biste se uvjerili da ćete pred gospodara svoga stati. I daje vam da se koristite suncem i mjesecom koji se stalno kreću, i daje vam da se koristite noći i danom. Mi smo na nebu sazvježđa stvorili i za one koji ih posmatraju ukrasili. On čini da se noći i danom koristite, i suncem i mjesecom, a zvijezde su volji njegovoj potčinjene. To su uistinu dokazi za ljude koji pameti imaju. I putokaze, a i po zvijezdama se oni upravljaju. I noć, i dan, njegovo su djelo. I sunce, i mjesec, i svi oni nebeskim svodom plove. Zar ne znaš da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju, a i sunce, i mjesec, i zvijezde, i planine, i drveće, i životinje, i mnogi ljudi, a mnogi kaznu i zaslužuju. Ako ga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti. Allah ono što hoće, radi. Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje voljom njegovom morem plove? On drži ono što je na nebu da ne bi palo na zemlju, osim ako on to dopusti. Allah je uistinu prema ljudima blag i milostiv. Zar ne vidiš kako gospodar tvoj sjenu rasprostire, a da hoće, ostavio bi je da miruje, i kako smo uredili da na nju sunce utječe? Neka je uzvišen onaj koji je na nebu sazvježdja stvorio i u njima dao svjetiljku i mjesec koji sja. A da ih upitaš, ko je nebesa i zemlju stvorio, i ko je sunce i mjesec podčinio,
sigurno bi rekli, Allah. Pa kuda se onda odmeću? Kako ne vidiš da Allah uvodi noć u dan i uvodi dan u noć i da je podčinio sunce i mjesec, svako se kreće do roka određenog i da Allah dobro zna ono što radite. Kako ne vide nebo i zemlju, ono što je iznad njih i ono što je ispod njih. Kad bismo htjeli, u zemlju bismo ih utjerali ili komade neba na njih sručili. To je, zaista, pouka svakome robu koji je odan. On uvodi noć u dan i uvodi dan u noć. On je podčinio sunce i mjesec. Svako plovi do roka određenog. To vam je, eto, Allah, gospodar vaš, carstvo je njegovo, a oni kojima se pored njega klanjate, ne posjeduju ništa. Allah brani da se ravnoteža nebesa i zemlje poremeti, a da se poremete, niko ih drugi osim njega ne bi zadržao. On je zaista blag i prašta grijehe. I sunce se kreće do svoje određene granice, to je odredba silnoga i sveznajućeg. I mjesecu smo odredili položaj, i on se uvijek ponovo vraća kao stari, savijeni palmin prut. Nit sunce može mjesec dostići, nit noć dan prestići. Svi oni u svemiru plove. Gospodar nebesa i zemlje, i onoga što je između njih, i gospodar istoka. Mi smo nebo najbliže vama sjajnim zvijezdama okitili. I on baci pogled na zvijezde. Nebesa i zemlju je sa ciljem stvorio. On noću zavija dan i danom zavija noć. On je sunce i mjesec podčinio. Svako se kreće do roka određenog. On je silni. On mnogo prašta. Pa ih u dva vremenska razdoblja, kao sedam nebesa, stvorio i odredio šta će se u svakom nebu nalaziti. A nebo najbliže sjajnim zvijezdama smo ukrasili i nada njim mi bdijemo. To je odredba silnoga i sveznajućega. Među znamenjima njegovim su noć i dan, i sunce, i mjesec. Ne padajte licem na tle ni pred suncem ni pred mjesecom, već padajte licem na tle pred Allahom, koji ih je stvorio, ako želite da se samo njemu jedinom klanjate. Mi smo ih stvorili sa ciljem, ali većina ovih ne zna. A Allah je nebesa i zemlju mudro stvorio i zato da bi svaki čovjek bio nagrađen ili kažnjen prema onome što je zaslužio, nikome neće biti učinjeno nažao. Mi smo nebesa i zemlju i ono što je između njih mudro stvorili i do roka određenog, ali nevjernici okreću glave od onoga čime im se prijeti. Tako mi neba punog zvjezdanih puteva. I da je on Sirijusa gospodar. Bliži se čas i mjesec se raspolutio. Sunce i mjesec utvrđenim putanjama plove.
gospodara dva istoka i dva zapada. On je nebesa i zemlju mudro stvorio, i on vam obličje daje, i likove vaše čini lijepim, i njemu će se sve vratiti. Mi smo vama najbliže nebo sjajnim zvijezdama ukrasili i učinili da vatra iz njih pogađa šeitane, za koje smo patnju u ognju pripremili. I ja se kunem gospodarom istoka i zapada da ih možemo, i na njima mjesec svjetlim dao, a sunce svjetiljkom učinio. Tako mi mjeseca i svjetiljku plamteću postavili, tako mi oni koji čupaju grubo i oni koji plove brzo, pa naređenja izvršavaju žurno. Kada sunce sjaj izgubi, kada zvijezde popadaju, i kunem se zvijezdama koje se skrivaju, koje se kreću i iz vida gube, kunem se rumenilom večernjim, mjesecom punim, ko mi neba sa zvježđima okićenog, zvijezda blistava, ako mi neba puna kiše, ko mi sunca i svjetla njegova, mjeseca kada ga prati,